Zašto niko ne priča o tome kako je Nune totalno promašio? Svi traže nekoga da predstavlja Bosnu, ali ne ovako. Ozbiljno, šta se ovdje desilo? Nune je imao priliku da predstavi poznatog youtubera Bosni, veliki trenutak, zar ne? Ali umjesto da pokaže legendarni duh Sarajeva i sva mjesta koja nas čine ponosnim, odveo je youtubera na konje. Nema gradske atmosfere, nema prave kulture, samo konji. Preskočio je vijećnicu, Begovu džamiju, Morića Han, katedralu, nije čak pokazao ni originalnu Hagadu u muzeju. Sarajevo je poznato po mješavini ljudi, po tome što je grad koji dočekuje svakoga. 80-ih godina prošlog vijeka imali smo najviše mješovitih brakova u Europi. Ali je li Nune spomenuo išta od toga? Kako da ovo popravimo? Sljedeći put, pokažimo svijetu pravo Sarajevo. Zabavno, prijateljski nastrojeno i puno života.